Ja, kao je uopće to, ja se to uopće ukopa u tu pjesmu? Ja se ukopa? Aha, ali vajda. Bok svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli na moj kanal. Danas na mome kanalu radimo reakciju na Hurricane Loco Loco, nova pobjednička pjesma Beovizije. Odnosno, Hurricane je prošle godine pobjedio na Beoviziji, a sada su izabrali novu pjesmu koja će ih predstavljati na Euroviziji i ja se jako radujem toj pjesmi. Ja sam nešto malo čuo pjesmu, ali sada ću po prvi put napraviti baš reakciju na nju i pogledati ju detaljno. A na kraju ovog videa ćemo usporediti Hrvatsku, odnosno našu Albinu i Srbiju, odnosno Hurricane, i vidjeti tko je to bolje i tko će se bolje plasirati na Eurosong ljestvici. Idemo sada na ovaj video. Ok, krećemo sa Hurricane, jako sam uzbuđen, samo da kažem da jako puno očekujem, jer Hasta la vista, meni je tako žao što Hasta la vista ne ide. Hasta la vista baby, to je gorilo, znači ja sam obožavao tu pjesmu, ja sam cijelo ljeto prošlo, ne ja, nego cijela ekipa i moji kolega, mi smo to toliko izubijali tu pjesmu, obožavam tu pjesmu. No dobro, mora ići nova pjesma, ok, šta je tu, idemo vidjeti što to nama Hurricane pripremio. Te cure, uvijek ih hvalim kako su fatalne, kako su onako agresivno lijepe, seksi pilne, obožavam to kod njih i ovo već obećava. Već vidim po sceni da je ovo Eurosong, da će ovo gori. Cure su promijenile potpuno izgled, znači drastično su se promijenile. Meni su uvijek one seksi pilne, uvijek su mi lijepe, tako da neću sad previše nešto komentirati njihov izgled, fora mi je to. Ovaj dečko, ovaj maneken koji je u spotu, on je već bio u spotu, ja mislim, Švaler od Tanje Savić, nisam siguran, ali mislim da je to on. Dobro sam ga zapamtio. Osmeh tvoj mi kaže da ne želiš koga lažeš. Slatka kao, zrako moga, hajde, gudilo. Vidite da već znam malo teksta, znači čuo sam pjesmu očigledno i ušao mi je uho, ne baš prvi put mi je onako bilo sve zbrkano. Ali na primjer, da mi ovo puste negdje vani, sad ovajte tu ovaj dio koji je sad malo prišao, ja bi se tak razbacao, Isuse moj Bože, znači ljudi moraju biti 10 metara oko mene prazno, ja kad se ja razbacam, ljudi moji dragi, a ovo je baš pjesma za to, jako bi se razbacao. Slatka, kao, čoko moga, hajde, gudilo, kao, bam, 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 moja slatka sam i fina, a ti si sam, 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 ja znam, znam, sam, da bit će lom, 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 sam to hajde. Još moram pohvaliti također i scene koje su odlične, znači to je sve studijski snimano, jako dobro izgleda. Nema možda mi neku priču kao spot, sad na primjer da me vodi na primjer kao u hrvatskoj verziji spot. U Albininom spotu ipak ima neka priča, ima neka pouka zapravo, drži nešto vodu. Ovdje baš tog nema, ali su scene toliko zanimljive da iskreno to nije ni bitno. Ok, kod ovog dijela, ja na primjer u Albininoj pjesmi sam rekao da mi malo fali taj eurovizijski moment, ali to što u hrvatskoj verziji malo fali taj moment eurovizijski, ovdje je Hurricane, brate, me ovaj možda čak malo i pretjero, znači ova modulacija je nešto, kad sam prvi put to čuo kao, jer se sad pokidao ova traka, jer se sad nešto eksplodirao, jer se radio pokovario, znači šta se desilo, odnosno zvučnik, Isuse moj Bože, šta je ovo, znači kao, šta će se dogoditi u tom trenu na pozornici, znači, Ksenija će eksplodirat, ne znam, kužiš ono, šta će se dogoditi u tom trenu, mene je to jako me zbunilo i na prvu mi je bilo malo kao too much, malo možda, i sad nekako kako to slušam, kao okej, mi je, navikao sam se na to, ali prvo mi je malo bilo kao, kao je uopće to, jel se to uopće ukopa u tu pjesmu, jel se ukopa, ha, ali vajda. Sam, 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 ja znam, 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 da bit će lom, lom, lom.
Ok, dosta sam se uznojio od ovog svega. Znači, Hurricane. Biću iskren, neću previdi mene, držim se, hvatam se. Hasta la Vista je postavila veliku ljestvicu što se tiče pjesme i ja isto tako kad sam slušao prvi put Hasta la Vistu, meni je onak pjesma bila pa malo mi kao bila malo trash, onako, ne. A što sam više i više to slušao, evo ja dan danas kad mi neko upao Hasta la Vistu, ja se razbacam, pa to nije normalno, znači ja sam sebi se čudim, pa daj malo se smiri, našo. Tak je zapravo i s ovom pjesmom, kad se sjetim, Loco Loco, znači na prvi put mi onak bilo kao ok, malo su pretjerali, malo je ta modulacija, pa to vrišti. Znači malo mi je to too much, kao da imao sam osjećaj kao da će svakog trena eksplodirat nešto, ili moj monitor, ili zvučnik, ili neko u toj pjesmi, ili ja. To me onako malo zbunilo, ne znam, nije sam, ali što više ovo slušam, ovo mi znači treći put ja mislim da slušam ovu pjesmu i meni je, ja sam into that. Ja sam u toj pjesmi i mislim da je pjesma ipak odradila svoje i da će puno ljudi naravno zavoljeti ovu pjesmu. Da li mi je bolja od Hasta la Vista? Nije, bolja mi je Hasta la Vista jer Hasta la Vista mi je nekak možda više kao malo flegmatičnija i smirenija, ali ima to nešto. Hasta la Vista, baby. No, ajmo mi usporediti Albinu i idemo usporediti Hurricane. Znači, Albina je meni nekako soft verzija, soft eurovizijska verzija zapravo jedne pjesme, gdje je onako sve uglađeno i fino i nema ovakvih, nema toliko, na primjer, seksi pila, nema toliko egzotičnih momenata kao što imamo kod Hurricane i ja to volim kod Hurricane, neću lagat. E sad, ako ćemo pogledati kladionice eurovizijske, trenutno je Croatia, odnosno Hrvatska je na boljem mjestu pozicionirana nego Hurricane, odnosno Srbija. Zašto je to tako, ne znam, možda zato što je Hurricane malo kasnije došao sa pjesmom, pa možda se to promijeni kroz koji mjesec, odnosno još ima vremena do Eurosonga. Meni su te dvije pjesme potpuno različite, znači ne mogu ih baš nekako previše uspoređivati. Moram priznati da mi je od Albine TikTok uđe mi u uho na prvu. Na prvu mi je ušao u uho, evo neki dan baš sam bio u jednom trgovačkom centru, kupovao sam namirnice i čuo sam ju na radiju, ja mislim, u autu. Ja sam cijelo vrijeme dok je bio shopping, znači jedno ne znam koliko vremena, dok sam bio u tom trgovačkom centru sam ponavljao tu jednu te istu pjesmu. Tako da, jako je ritmična pjesma. Jako je catchy pjesma od Albine. Ova pjesma je možda malo divlja. Teško je reći što će bolje proći, zato što ne znam što će oni ove godine gledati na Eurosongu. Da li su ove pjesme za Euroviziju? Definitivno da. Obje jesu i obje će gorjet, obje će biti top. Ostavit ću vama ovo da mi kažete što vi mislite, tko će biti bolje pozicioniran na Eurosong ljestvici, odnosno tko će biti bolje na Eurosongu, Hrvatska ili Srbija. A prije nego što završi ovaj video, naravno ne možem ti jedan video na mome kanalu na temu Eurosonga proći bez Ivana Magle, koji također daje ovako stručne kritike, tako da idemo do Ivana Magle koji je trenutno u Pazinu, ja mislim, no on je ipak odvojio malo vremena i daće nam svoje mišljenje o pjesmi Loco Loco. Bog ekipa, evo i mog skromnog mišljenja o pjesmi Loco Loco od Hurricanea koje su zbacile evo prije sad koji dan. Iskreno nisam ništa manje očekivao od cura zato što ih pratim i mimo Eurovizije i fakat volim njihove pjesme, znam svaku pjesmu, tako da ni ovo nije razočaralo. Ove godine ima dosta malo balada, ima puno živahnih i brzih pjesama što nije zapravo bio slučaj sa prethodnim proteklih par godina, rekao bi, ove godine baš puno tih nekakvih pop pjesama i onako ljudima je jednostavno potrebna ta nekakva energija. Tako da ono što je super kod toga je da pjevaju na srpskom, zato što mislim da se na taj način još dodatno ističu i tako imaju taj Loco Loco trenutak koji je zapravo kao ono malo i kao španjolski, to koje je trenutno trendi i dosta dobro prolazi. Tako da što se tiče cijele kombinacije, pjesma, jezik, njih tri koje su dosta karizmatične i očekujem nekakav onako vatreni nastup. Doslovno želim vidjeti vatru na stage, želim vidjeti onako boom. Trenutno čekam da izađu sve pjesme i ne mislim da će vjerojatno ni Srbija ni Hrvatska pobijediti, međutim očekujem vrlo dobar plasman i od jedne i druge države i navijam za curke. Tako da se nadam da će to prepoznati gledatelji i da ćemo mi iz Hrvatske dati puno bodova Srbiji i ljudi iz Srbije nama, tako da se podupiramo i evo jednostavno to bi bilo to otprilike od mene. Hvala ti Ivane Mago što si odvojio vremena za moj video, šaljem ti veliku pusu, vidimo se uskoro, također vama dragi moji gledatelji, šaljem također velike puse, vidimo se uskoro na mome kanalu i to je bilo to, pišite mi dolje u komentare što vi mislite ko će biti bolji na Eurosongu, Hrvatska ili Srbija i naravno kako vam se sviđa nova pjesma od Hurricane. Ljudi bok!